A sada je nadam se poučna priča koja će uskoro dobiti sretan kraj. Još 50. godina prošlog stoljeća briga za umiruće prestaje biti samo izraz sućuti i milosrđa. Počinje se razgovarati o dobroj smrti, a 1967. godina smatra se datumom nastanka suvremenog hospicijskog pokreta kada je u Londonu otvoren hospicij Svetog Kristofora. Nažalost, Hrvatska udruga prijatelja hospicija tek ili još uvijek pokušava otvoriti prvu specijaliziranu ustanovu za bolesnike čije se bolesti nažalost nalaze u terminalnoj fazi. Hrvatska udruga prijatelja hospicija, Jadranka pri telefonu, izvolite. Kako vam možemo pomoći? Svakog je radnog dana u Hrvatskoj udruzi prijatelja hospicija ovako. Telefoni stalno zvone. Teško je izbrojiti koliko su se puta u 16 godina postojanja volonteri udruge u kućnim posjetima skrbili za bolesnike na samrti. Cilj je hospicija, to jest palijativne skrbi, ublažiti bol i podignuti kvalitetu života umirućeg. Zbog te skrbi bolni grč postaje osmijeh, pa je dobra smrt atribut koji s pravom prati palijativnu skrb. Jadranka je ekonomistica, ali je već 7 godina i volonterka udruge. Bilo je puno lijepih situacija, naravno tužnih, žalosnih, koje su me te situacije pogađale. Ali svaki puta kada odlazim kući iz doma jednog takvog, osjećam se puna, osjećam se sretna, jer vratiti osmijeh i neko zadovoljstvo na licu takvog čovjeka, to je za mene velika sreća. Iako i zakon predviđa osnivanje jedinica za palijativnu skrb na razini primarne zdravstvene zaštite, u njemu gotovo ništa nije jasno određeno. Gdje je točno ta jedinica, tko će u njoj raditi i slično. Zato udruga pruža skrb za bolesne u kućnim posjetima, no od početka se zauzima za osnivanje posebne bolnice za palijativnu skrb. Bolnica zapravo bi trebala biti smještena negdje u prirodi, gdje je dodir izravni sa prirodom, sa divljim životinjama, gdje je naglasak na ugodi za bolesnika, jer teži se za poboljšanju kvalitete preostalog dijela života bolesnika. Jedan od načina da se to postigne je smještaj bolesnika u jedinicu palijativne skrbi koja imitira kućne uvjete, ali pruža nivo medicinske njege kao da je u bolnici. Čini se da pansion Medvednica u potpunosti odgovara većini uvjeta i udruga bi ga svaki dan trebala dobiti. No specijalizirana bolnica treba biti savršeno opremljena za potrebe umirućih. To naravno znači da je potrebno mnogo novca. Udruga je poslala molbe za pomoć na 1000 adresa kako bi se skupio novac. Moram reći da smo mi prvi koji smo dobili zapravo rješenje za dozvolu za osnivanje ustanove za palijativnu skrb, ali zbog raznih razloga nismo to još uspjeli ostvariti, ali nadamo se da ćemo krenuti. Naravno, za sve to nam treba novac i u palijativi je zapravo tako da većina stvari dolazi, odnosno donacija dolazi od dobrih ljudi koji imaju razumijevanje i koji zapravo želju imaju da pomognu ljudima koji su na kraju života, koji žele poboljšati kvalitetu preostalog dijela njihovog života i koji zapravo zbog toga se dobro osjećaju. Samo jedan dan grijanja u pansionu stoji oko 1000 kuna, a usluge palijativne skrbi za krajnjeg korisnika moraju biti besplatne. U svijetu se takve ustanove financiraju najvećim dijelom iz državne blagajne, no velik postotak čine i donacije. Iako se čini da to podrazumijeva blagostanje države, nije baš tako. Svi naši susjedi, a neki ne stoje dobro kao mi, daleko su ispred nas u palijativnoj skrbi. Još smo na početku. Mislim da je to neophodno potrebno i da smo mi još jedini koji u cijeloj bivšoj Jugoslaviji to nemamo. To bi se trebalo dogoditi jučer, a ne sutra. Osnivanje bolnice za palijativnu skrb nije samo civilizacijski važan skok za Hrvatsku. Ona je već sad nužnost koju nameće Europska unija. Poglavlje o zdravstvu ne može se zatvoriti bez osnivanja takve bolnice. Iz udruge prijatelja hospicija zato još mole za pomoć kako bi bolnica što prije otvorila vrata.